Lijep pozdrav svima, evo nas opet, danas snimam jednu temu. O čemu se zapravo radi, vidite iz naslova, a mi se vidimo nakon intervjua. Iako je pomalo ovo možda tema za neku mlađu publiku, danas ću da govorim o tome kada bi trebao ili kada bi mogao već se očekivati da će izaći GTA 6 nakon vrlo uspješne prošle igre, odnosno GTA 5, koji je izašao čak davne 2013. godine i prošlo je već skoro punih 6 godina kako je izašlo. Prema mom očekivanju i onome što sam mogao vidjeti kroz razne neke svjetske portale i kroz neka njihova saznanja i naganjanja, GTA 6 vrlo vjerovatno nećete moći očekivati prije 2022. Možda najranije što bi se moglo desiti možda krajem 2021. godine. Ono što je usko povezano sa izlaskom GTA 6, kako je to obično bilo u prošlim izlascima prošlih igara, kako je GTA 4, tako i San Andreasa, je da većinom se dešava da izađu u vrijeme kada izlazi sljedeća generacija konzola ili nakon izlaska neke od novih konzola. Kako je PlayStation 4, odnosno PlayStation Pro koji je novi, izašao relativno davno, tako da ne možemo očekivati da će ranije izaći GTA 6, jer vrlo vjerovatno je da su oni u dogovoru o tome da sljedeći GTA 6, odnosno nasljednji GTA 5, izađe zapravo kada izađe sljedeća generacija konzola, a to će biti zapravo PlayStation i sljedeća generacija Xboxa. Tom lokom PlayStation 5 tek može se možda očekivati nekad sljedeće godine ili možda čak 2021. na proljeće možda. Vjerujem da će možda krajem ove godine se već imati neke pouzdane informacije o tome kada bi mogao izaći PlayStation 5, jer je već mislim i vrijeme da se pređe na sljedeću generaciju. Ono što je sigurno da će sljedeća generacija konzola prati zapravo Rockstar, odnosno da će tek oni izdati poslije toga svoju sljedeću igru, to je GTA 6. Također isto vjerujem da će biti situacija kao i sa prošlim GTA 5, da je prvo izašao za konzole, a tek godinu dana kasnije je izašao za PC korisnike, tako vjerujem da će i ovoga puta biti da bi proizvođač konzola mogli zapravo zaraditi što više novca, da bi vam uzeli pare iz džepa, da biste vi se potrudili da uzmete konzolu koju već nemate, da biste što ranije igrali tu igricu. A vrlo jednostavno oni to mogu izdati u isto vrijeme, ali ne žele jer je to sve u dogovoru i svima u interesu da zarade što više. Osim toga, ako uzmemo u obzir da i dan danas GTA 5 dobija redovne update i da ima jako mnogo online igrača koji redovno igraju tu igricu, Rockstar se jednostavno i ne žuri i nema potrebu da izdaje GTA 6, a samim tim što je Redemption tek izašao, on će se potruditi da što više tu igru održe živom, da ulažu u nju, da bi što više pažnje bilo na nju, jer ako bi sada već možda najavili GTA 6, lako bi rekli da će izaći sljedeće godine, da bi ta već igrica umrla, a igrica je jako dobro i puno uloženo u nju, tako da smatram da oni vjerovatno neće još u skorije vrijeme najaviti uopšte GTA 6, a kamoli da će izaći. Ono što se tiče neke informacija koje ja pretpostavljam da će biti u GTA 6, odnosno šta možemo očekivati, gotovo sam pa ubijeđen da će GTA 6 biti smještena u neka možda tri grada kako je bilo u GTA 4. Jer ako uzmem u obzir da je i Vice City tako bio smješten, a da je San Andreas i GTA 5 zapravo imali sličnu tematiku, odnosno sličan otvoreni svijet, tako očekujem da će GTA 6 biti sličan GTA 4, da će biti sva radnja smještena u neka od 3, 4, možda 5 gradova, zavisi kako se oni odluče. I da će se naravno, kao i što svaki put to bude, posvetiti se mnogo više pažnje nekim detaljima, mnogo više stvari će se moći raditi u GTA 6 i mnogo više ćemo samim time provesti vremena u toj igrici. Uz sve to naravno ide i realnost koja se, kako vrijeme odmiče, postiže sve bolja. Naravno, uz sve bolje specifikacije tih konzola, odnosno PC-eva, moguće je tako nešto napraviti i ne predstavlja problem, odnosno neka ograničenja. Samo je zapravo bitno koliko ćete truda uložiti u tu igricu. A Rockstar je takva kompanija da jednostavno imaju kapacitet, imaju vrijeme, imaju sve što im je potrebno da napravi jako dobru igricu i vjerujem da će te godine kada je zađe pokupiti sve nagrade za najbolju igru godine kako je to uvijek i bilo. To je to što se tiče
ovoga puta o ovoj temi, a mi se vidimo možda u nekim od narednih klipova u vezi opet ove neke teme kada se pojave neke svježe možda informacije. Do tada lijep pozdrav!